Danas ćemo vam pokazati jedan atraktivan stan u Vodicama. Nalazi se 500 metara od plaže, u zgradi na drugom katu u potkrovlju. Ima ukupno 57 kvadrata i sastoji se od 2 spavače sobe koje su upravo ovdje iza mene, od ulaznog hodnika, kupaonice, ovdje je kuhinja, blagovaonica i dnevni boravak i tamo nam je terasa. Stan je potpuno namješten i opremljen svim aparatima i spreman za useljenje. Za ovaj stan je važno napomenuti da je izuzetno lijepo namješten. Velika pažnja je posvećena uređenju i detaljima kao što su neutralne boje. Sve je u jednoj bež boji, a dodaci su u plavoj boji, boji bronce, boji zlata, boji bakra. Tako da u svakoj prostoriji možemo naći detalje u tim bojama što izuzetno lijepo izgleda i povezuje cijeli prostor. Također, ova jedna lijepa tapeta u dnevnom boravku dominira prostorom. U cijelom stanu su postavljeni komarnici, stan je izuzetno svijetao. U vanjskom dijelu moramo reći da imamo i vlastito parkirno mjesto, i vlastita brojila za struju i za vodu. Cijeli stan je potpuno novo namješten, tako da je to važno spomenuti. Znači sve ovo što vidite ovdje je potpuno novo. Što se tiče cijene stana, cijena je navedena u opisu ispod videa. Ako vas zanima više detalja, ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine i javite se da dogovorite pregled. Što se tiče vanjskih stvari, moram reći da postoji još i brojilo za struju i brojilo za vodu. Stan ima vlastito parkirno mjesto. A što se tiče cijene, cijena će biti navedena ispod brojila kuhinje i blagovaonice sa dnevnim boravkom i naprijed nam je terasa sa otvorenim pogledom. Znam da ovo nije dobro. Znači, apsolutno svi papiri su uredni. Evo, to bi bilo sve. Dobrodošli.